o ovako jednoj važnoj temi, a zato sam i došao. Dakle, ovdje je riječ o inflaciji, o rastu, nepodnošljivom rastu cijena najvažnijih proizvoda i zato podržavam ovdje snažno ovu inicijativu da se osnuje istražno povjerenstvo kako bi se utvrdila odgovornost svih ovdje najbrojanih institucija za ovakav jedan vrtoglavi rast cijena. Ja ću se fokusirati na jedan dodatni drugi segment i želim reći sljedeće. Kao što vidimo, inflacija u Hrvatskoj nestaje, iako se ne prikazuje već odavno realno. Ona se ukorijenila i prijeti sve većim posljedicama, posebno prema onima koji su najslabiji, jer je poznato da inflacija siromašne čini siromašnijima, bogate čini bogatijima. U drugom mirovinskom stupu inflacija je do sada, u protekle dvije godine, od 19 milijardi eura imovine doslovno pojela oko 3,5 do 4 milijarde eura, ili da pretvorim u kune, jer ljudi bolje to još razumiju, oko 30 milijardi kuna. O tome se šuti i što od toga mogu očekivati budući umirovljenici. Znači, želim reći da rješavanje inflacije na postojeći način, kombinacijom političkih nagodbi s trgovačkim lancima i bankama, ograničenja i zabrana po modelu Bilke Planinc s jedne i monetarizma s druge strane, koji propovijeda povećanje kamatnih stopa dokle god treba, vode na sigurnu recesiju, preciznije rečeno u stagflaciju. Što to znači? Stagflacija je najgora bolest u gospodarstvu, jer u isto vrijeme postoji i inflacija i gospodarski ekonomski pad. Prema tome, ona je pred našim vratima, Njemačka je ušla u recesiju, odnosno početak stagflacije, a to znači da će se vrlo brzo širiti diljem eurozone, a ovdje se kod nas obmane šire da stojimo izvrsno, da raste BDP, a vidite već u protekli mjesec, dva, kako je snažno pala industrijska proizvodnja, znači mi imamo pred vratima recesiju, odnosno stagflaciju. Međutim, što je bitno vladi? Njima je jedino bitno da primiri raju do izbora, a poslije što bude. I zato je ovaj paket mjera običnog populističkog prestava, odnosno što reče zastupnica Vidović Krišto, obična farsa. Podsjetimo na početku, prije jedno godinu i po dvije, govorili su iz vlade, odgovorni za njen nazov, oni su govorili da je riječ o kratkoj, prolaznoj i slaboj inflaciji. Ona se izrodila upravo suprotno. Ne upuštaju se sada u teorijske neke pristupe, posebnosti ove inflacije, postavlja se u stvari ključno pitanje ko je najodgovorniji u Hrvatskoj da se bori protiv inflacije, odnosno da je zauzda. To je po zakonu Hrvatska narodna banka. U zakonu o Hrvatskoj narodnoj banci piše izričito, dakle u članku 3 Narodne novine, piše cilj HNB-a je stabilnost cijena. To je na prvom mjestu, ključno. E sad se pitajmo, znači, u tom smislu se pitamo zašto Hrvatska narodna banka šuti, zašto su se zavukli u mišju rupu, zašto drugima dociraju, a oni koji su u stvari odgovorni, najodgovorniji, njih nema nigdje. Međutim, njihova odgovornost prema zakonu o Hrvatskoj narodnoj banci nije formulirana. Znači, u statutu Europske središnje banke piše točno da Europska središnja banka mora održavati stabilnost cijena koja iznosi oko 2 do 2% na srednji rok. E vidite, te važne odredbe nema u zakonu o HNB-u, pa vi danas ne možete HNB prozvati za nikakvu stopu inflacije, može biti 3, može biti 10, 20%, oni nemaju, znači, definiranu crtu odgovornosti. U tom smislu, dakle, Hrvatska narodna banka izbjegava svoju odgovornost, kao što je u ostalom izbjegavala odgovornost za sve ono što je trebala do sad raditi, slučaj švicarski franak, torbarenje ovih austrijskih štedno-kreditnih zadruga itd. Sjećamo se, prisjetimo se kako su govorili, uvođenjem eura porast će cijene inflacije u Hrvatskoj malo, 0,2%, to su pretvorili i rekli kava će vam, na primjer, biti skuplja 2 lipe. Dragi građani, mi sad vidimo da su to bile obmane, laži, odnosno ne znam koju bi riječ drugu izgovorio. Što
Što su govorili? Oni danas se trude da dokažu, naravno to je isti krug ekonomista koji su puni medije, to su dvorski ekonomisti koji brane potez brzog uvođenja u nepripremljenu ekonomiju i državu, društvo brzog uvođenja eura. Oni su govorili da će euro biti štit protiv inflacije, štit protiv raznih vrsta kriza. Međutim, mi vidimo da euro, i zbog stanja u eurozoni, Europskoj uniji, on više nije štit, on je sam po sebi postao problem. I vidjet ćemo sada kako će se situacija prelijevati iz Njemačke i ostale zemalje eurozone u Hrvatskoj. Odnosno, što ovdje želim da povežem sa ovim što je prethodna zastupnica Vidović Krišto govorila. Nemoguće u zemlji koja je prodala 90% svojih banaka, koja 50% hrane uvozi, znači ne proizvodi dovoljno, nemoguće je poduzeti i riješiti kvalitetno inflaciju. Zašto? O tome ću sad nešto vrlo, vrlo kratko reći. O čemu se točno radi? Radi se o tome da je Hrvatska narodna banka, znači ona sad, ona ispostava Europske središnje banke, mora provoditi monetarnu politiku iz Frankfurta. A što radi Frankfurt, Europska središnja banka? Oni dižu kamatne stope, kao što vidite, non stop u proteklih godinu dana, dramatično, dramatično. Sa 0% došli su već na 4,75%. Što je ovdje važno reći prema bankama? Znači, što sada, da li nama banke pomažu ili odmažu? Evo, vrlo jednostavno. Europska središnja banka je donijela odluku, a koju provodi i Hrvatska narodna banka, da banke slobodan novac deponiraju kod Hrvatske narodne banke i ona će im od danas, jer je od danas stupila na snagu nova kamatna stopa, HEB će im na tako deponirana sredstva kod sebe, bankama, plaćati 4% godišnje. To je nenormalno visoka kamatna stopa. To će dalje smanjivati uopće želju i namjeru banaka da kreditiraju gospodarstvo i građane. Zašto? Jer bankama se isplati uz 4% kamata da ništa ne rade, da ne kreditiraju i da nemaju rizik. Koliko će to biti, koliko će HNB platiti na kraju godine bankama? Oko 600 milijuna eura ili u kunama oko 4,5 milijarde kuna. Platit će HNB bankama. Pa to nije normalno, ljudi moji. E zato je italijanska vlada došla na ideju kad je vidjela što se događa, oni su rekli mi to smatramo ekstra profitom, jer banke nisu ni luk jele, ni luk mirisale, nisu motiku ni dotakle, a stječu ogroman ekstra profit i oni su rekli mi ćemo to oporezovati, to je ekstra profit. I bio sam se poradovao kad je bila najava i ovdje da se razmišlja da će se i banke oporezovati i da je to njihov ekstra profit. Međutim, od toga nije bilo ništa, oni su reterirali u roku 2-3 dana i to govori u stvari ko vlada Hrvatskom. Vladaju trgovački centri, znači, a prije svega financijska oligarhija koja je u rukama stranaca, ja sam o tome govorio godinama i godinama. I znate kako to žele kompenzirati? Umjesto da ova vlada oporezuje tih 600 milijuna eura, oni to neće napraviti, nego rade jednu priredbu, presto, oni kažu, ajde vi banke morate povećati kamatne stope na depozite, na štednju. A čekajte, molim vas, tko štedi u Hrvatskoj? Pa štedi eventualno najviše 10% onih koji su onako, kojima su džepovi prepuni. Obični svijet nema što štedjeti, znači ovo se želi zamazati oči. To govori da ova vlada nema snage, nema odlučnosti i da ona nije svoja, inače bi oporezovala ovaj ekstra profit vrlo jednostavno. O oporezivanju ekstra profita trgovačkih lanaca već je ovdje bilo govora, da se o tome ne ponavljam. Želim, dakle, sada privodim kraju, naglasiti, dakle, da u tom smislu, što mi možemo očekivati u ovoj čitavoj priči? Mi možemo jednostavno očekivati da će inflacija ostati, da se ubrzano krećemo prema stagflaciji, a to znači ostanak inflacije, a pad gospodarske aktivnosti, već sam to na početku rekao, i taj model ne može riješiti ovu priču. Kako možemo riješiti? Imamo li mi ovdje rješenja? Zato sam ovdje danas i došao, jer ovo je ozbiljan govor i moraju se imati rješenja. Mi trebaju se zahvatiti dva segmenta, proizvodnja hrane i proizvodnja električne energije i drugih energenata.
Ovih 50% koje trebamo, mi možemo biti potpuno samodostatni u proizvodnji hrane, to smo i bili prije čak i izvozili, međutim, na ovaj način, stimulirajući beskrajno uvoz, kako se radilo već godinama, šleper ekonomiju, to nikad neće napraviti. Prema tome, nemate, dakle, put je prema ovome. Već ovu jesen, odmah prema seljacima ponuditi garantirane cijene, aktivirati prave državne rezerve iz kojih će se sljedeće godine, ako dođe do poremećaja, izbacivati na tržište sve što treba od žita, šećera, ulja, mesa i da onda trgovački lanci ne rade što hoće. Tako rade uređene države i mi to znamo kako treba riješiti. A što se tiče energenata, već do sad se moglo premrežiti Hrvatska, na primjer, solarima i da električnu energiju uopće ne uvozimo. O tome, znači, bit će prilike vjerojatno da govorimo. Znači, ovo su dva ključna izvora inflacije u Hrvatskoj uz ove sve poremećaje odgovornost ovih institucija koje su točno navedene i koje treba riješiti. Znači, borba protiv inflacije na ovaj način kako radi vlada, ona je unaprijed izgubljena i svedena samo na propagandne akcije i populističke mjere vlade. Borba protiv teške bolesti u kojoj se nalazimo traži prije svega znanje, odlučnost, etičnost i pravovremenost, a sve to upravo fali ovoj vladi i HNB-u. Što bi naš narod rekao, vrijeme je da konačno promijenimo liječnike i ove koji nas liječe, jer mi nalazimo i vidimo da su oni praktično uzrok ne samo inflacije, nego svih naših najvećih problema. Evo, hvala lijepo.